naše dovoljku poslova u vezi da li se ovo nas tiče. I negde naša namera bila da isprovociramo reakcije, da isprovociramo reakcije građana i da isprovociramo reakcije stručne javnosti i da negde pokrenemo diskusiju na temu koliko smo zaista uključeni u pitanja koje se tiču naše neposredne životne sredine, sa jedne strane, a sa druge strane hteli smo da motivišemo ljude da se pokrenu na akciju, da se pokrenu na neko rešavanje problema koji su negdje identifikovani i da se okrenemo jednim drugima i krenuli s razvojima. Današnja tema, da, rekla sam, ovdje imamo petero, odnosno šestero učesnika, Mira će kasnije predstaviti ko su iz kojih organizacija. Ja ću produžiti. Možete da pretpostavite šta su bili okidači koji su nas utisali da pokrenemo ovu temu. Relativno skoro se desila seča stavova na Kornetanu i na Ušću. Pre samo nekoliko dana slično se dogodilo i u Košutnjaku. U pitanju su javni prostori, u pitanju su prostori za koje smo svi mi na neki način emotivno vezani i zato je javnost i do nekako uključena u to što se dešava i svesna je toga. Nažalost, takav jedan, da kažem, nemaran, ali i sileđinski pristup, odnosno način tretiranja zelenih prostora i svakodnevno, širom Srbije i širom gradovima, samo mi za to ne čujem. Tako da je, želi smo na ovom priliku da pokrenemo upravo to pitanje, da nekako smemo pažnju i građana i nas stručnjaka šta se zapravo dešava. Da, još jedna možda bitna stvar koju bih htjela samo da izgovorim jeste da zeleni prostori u gradovima se smanjuju i to se smanjuje u stvari pod jakim pritiskom privatnih interesa. To je mislim važno reći. Danas smo u okviru salona izložbe arhitekture. U pitanju je 8. bijenalna izložba radova. Iz ugla struke, izložbe arhitekte, mogu da kažem da je nama negde zadatak, ono čemu mi težimo jeste da zalažemo se za to da zeleni prostori u gradu budu prepoznati kao javno dobro. Mislimo da je to možda jedini način u stvari da se zeleni prostori i budu zeleno zaštiti. Htjela bih samo na trenutak da se osvrne na ono što je urađeno do sada, pošto ovdje ljudi koji nisu iz naše profesije, koji možda se nisu upoznati, a to je da je u poslednjih 15 godina urađeno dosta na utvrđivanju mehanizama koje nam zaštitila zelene površine. Tako da je danas negdje u kraju nije završen projekat zelena regulativa koja započeta 2002. godine i okviru koga je postalo 4 faze, u kojih je urađeno prvo mapiranje biotopa na teritoriji grada Beograda, pa je zapravo urađen GIS, javnih zelenih površina i krajem prošle godine je izložen nacrt plana generalne regulacije sistema zelenih površina. Sve su ovo instrumenti koji su važni da se s jedne strane za zaštitu postojećih zelenih prostora, a sa druge strane nekim od njih, na primer plan teritorijalne regulacije sistema zelenih površina, se rezervišu prostori za buduće parkove, šume itd. Dakle, na nekim mehanizmima se već radi. Ono što smatramo da nedostaje i želimo se da to pokrenemo kao pitanje u okviru ove tribine jeste zakonom o zelenim prostorima i zakon koji bi se regulisao odnos prema urbanom zelenim i zelenim prostorima u gradu. Udruženje bespravnih arhitekata je formulisalo neke smernice ka zakonskoj regulativi i određeni da traži zakona koji naravno treba se doradi napred već postoji, ali ono što je sada bitno jeste da smo stigli u stvari ta snaga koja treba da izgura donošenje jednog takvog zakona. To je ujedno jedan od razloga zašto smo ovde večeras, odnosno danas, a to je da se tim upoznamo, znači da se upoznamo s tim kojih se tiče, da se prepoznamo, da se povežemo i na kraju da sarađujemo, zato što izboriti socijalne prostore danas izgleda moguće jedino jednom udruženom zajedničkom akcijom. Kao što sam rekla, imamo goste, Mira će predstaviti ko su učesnici. Planirano razgovor traje sat i po vremena. Vodit će ga Biljana Jovanović, naša koleginica, koja radi u Beogradskoj otvorenoj školi. Poslednjih pola sata planirano za vaše pitanja i za komentare i imamo otvorenu diskusiju. Hvala vam još jednom što ste došli i ja nadam se jednom konstruktivnom razgovoru. Hvala Zlatice što sam uzela jedan opšten put koji nam zapravo dao okvir razgovor koji ćemo danas voditi. Hvala da me već predstavila kao našu kolegicu, ja sad i dalje zadovoljno sam penzijom arhitektom, iako nisam prvo kompozicijom planika jedne dobre predvodnje, ali sa svom radu bavim životom i drugim temama koji su to vezani i mislim da je to obično suština ono čime se bavim. Predstavit ćemo paneliste, nekaj ih poznajete, nekaj sad možete vidite, do mene sedi Maja Ostojić, verovatno sam Marija, vi je svi zovemo Marija Ostojić, mu svi verovatno već poznajete, svi koji se bavite penzijom arhitekturom. Ona se skoro 20 godina bavi strukom, kroz različitim pozicijama i različitim poslovima, od planiranja preko projektovanja izvođenja zelene površine i ona će moći da nam da perspektivu i ugao struke penzijskog arhitekta u različitim poslovima koje se tiču donošenja prava o zelenim površinama. Do nje se nalazi Olena Jovanović, ona dolazi iz neformalnog građana Savski nasip, za njih ste svi verovatno čuli kao za ekipu koja se voli da očuva vodno korito Sreti Save i prosto spreči nelegalnu gradnju u toj zoni. Ono što možda ne znate jeste da to je ekipa koja okuplja građana oko najrazličitih drugih aktivnosti, širi informacije o različitim procesima donošenja koje se dešavaju u narodu i prosto kontinuiraju građane da se uključuju. Pitaćemo ih kako to izgleda u jednom velikom gradu i koliko građani zapravo mogu da se uključuju i kako dolaze na informacije. Pozdravljam Sandru Odulić, ona je istoričarka umetnosti koja se odlučila, odnosno koja je prosudila primorana, kako mi je jasno, da se usmeri na prirodu gradu koja po sebe okupe ljude koji se, kako ne kažem, fokusiraju na to šta je to što nam priroda u urbanim sredinama donosi, koje su to usluge koje nam dakle kakve ekosistemske usluge imamo ovdje. Ja sam tu da prepozna koji su to elementi prirode i šta je potrebno da bi obstane. Također da se bavi, odnosno okuplja do sebe ljudi koji žele da žive na prirodnim principima. Tako da će ona moći da govori o nekim motivima zbog kojih se ljudi uključuju određene aktivnosti. Pored nje je Zagorka Popović, oni nekaj ste možda sretali, možda niste, ali 15 godina već bavi temama zaštite životne sredine, učiće javnosti i različnih procesa naše odlože koje se tiču životne sredine, primjena Martovske konvencije i još se pravom javnosti na učestvovanje struke i zna o životnoj sredini. Niko dolazi iz Regulatornog instituta za životnu sredinu i obnovljive energije, mi ste verovatno čuli u jednom slučaju gondola, kada su prirodna nam sprečila da smo odložili projekat izgradnje. On će moći da nam da, kako da kažem, ispravno mišljenje i perspektivu šta je to što mi kao stručnici ili kao građani možemo da radimo da se uključimo u različite procese donošenja odluka, kojim fazama, kada to ima efekta, kada nema i tako dalje, zbog zaista bogatog iskustva moći će da podeli sa nama različite informacije. Na kraju, najvažnije, sada predstavnici grupe mladih ljudi koja zove inicijativa, oni dolaze iz Inđije i u svojoj grupi imaju čak dve koleginice penzijske arhitektice koja sa njima zajedno radi, osim toga čine interdisciplinarnu ekipu koji se u Inđiji bavi sličnim stvarima kao Savski nasip u Beogradu, uključuju građane različite procese donošenja odluka, bave se pokušavaju da uvedu principe direktnog odlučivanja u različitim vsi upoznali možemo da započnemo razgovor. U prvom delu ćemo da se razgovarati o tome šta je zapravo znači zdravih rešenja na nas pojedince, kao društvo i oštećansko društvo. Kao što sam rekao, u posljednjih par meseci smo mogli da vidimo da se svedočimo seče stavova različitih načina organa, kamerjana, preko poštenika, u Aleksandru i tako se dešava sveče stvari, sad vidim da se sveče stvari dešavati i navod i tako dalje. I videli smo da su građani imali priču burne reakcije na ovo dešavanja, še možemo zaključiti nisu doživljeli obavešteni o tome. I da su zapravo emotivno dostavljeni za ove zelene površine. Pa bi se molila svakog od vas kratko da nam kažete šta je to što za vas zelene površine predstavljaju, kako ih vidite i kako znači da vas ne kao pojedince i kao aktiviste i profesionalce. I da možda date osnovno to da li su zeleni prostori značajni samo za pojedince ili za zajednice koje se nalazi u neposrednoj blizini ili su oni zapravo značajni za zajednicu kao celinu. Počela bih od kolega iz Inđije, naprednik za Detroit, iz Tatjana Jovanovića, tu i Mladen Oljajić, ja sam izborila se kakvi kolega. Pre svega poštovanje, opet mi je jako mikrofonima veze, svim učesnicima, svim koji su došli i moderatorki. Moje ime je Mladen Oljajić, ja sam zaštitar životne sredine, ne kolega. Ima razlika, neću vam to objašnjavati. Šta zelene površine predstavljaju za nas? To je nešto što možda ne bi trebalo objašnjavati, ali reći ćemo ovo. Prostor koji omogućava da se fizički i psihički razvijate nesmetano u jednoj sredini koja je, ajde da kažemo, od prirode odvojena, taj urbani deo. Za nekog ima i tradicionalni značaj, Inđiju, na primer, poznaju po tom drvoredu koji smo mi, kažemo, sačuvali u centru, lipe su u pitanju. Što se tiče parkova, za nekog su to i značaj, neko je prvi poljubac imao park, najčešće da se dešava da je to slučaj. Kulturne stvari nekako. Ljubav u tom da živite u gradu koji je zelen, ako razumete što hoćete da kažem. To je ono šta meni zapravo toga privlači, a o priči da se ugljen dioksid pretvara u kiseonik i nekim ostalim kemijskim stvarima, to ne moram da ga dogovorim, ti još nešto dodam na to. Prvo nam je trebina, pa smo malo u tremu. Hoću da sam svojim djetetom odem u neki prostor koji je uređen. Hoću da mi vlast koja je nebitno koja, da ona brine o tim parkima način kako ja želim da taj park izgleda. A ne da dođeš da im betoniraš ceo park i da nema nikakvo zelenilo. I mi smo sad u procesu, možda to ću razno posle pričati o tome, na koji način smo mi predložili predsjednik opštine pre nekoliko dana, direktno smo u rete, na koji način bi trebalo da izgleda taj proces kako treba parkovi da se uređuju. Mislim, ja ne znam toliko o tome koliko znaju naše pejzažne. Mislim, bitno da se pita struka kada su takve stvari bitne. Mi se ovdje stvarno ne mešamo oko tih nekih stvari. Sve prepustim njima kada se nam takve odluke. Mislim da bi tako trebalo da izgleda. Hvala. Šta ti možda kažeš na ovom temu? Pa ja prvo imam da se zahvalim na poziv. Veliko mi je zadovoljstvo deo vašeg salona i velika mi je radost da razgovaram sa stručnicima, posebno iz oblasti pejzažne uređenja prostora, pošto mislim da je on došao red i na vas prosto da se, došao red zapravo na vašu struku, da se neko prosto postavi i počne da uređuje taj prostor bez da vas pita. Ja bih malo drugačiji odgovor dao kada je na pitanje šta za mene predstavljaju zelene površine i zašto su važni, odnosno šta su postali, i to u veoma kratkom vremensku roku, možda to nismo ni primetili, pa su mi dogodilo tako neke stvari koje bodu oči ove. Zelene površine, po ovom mišljenju, su u posebno urbanim prostorima, ali već i ne samo urbanim prostorima, postale su simbol. Pre svega simbol jednog nasilja nad okolinom, nasilja nad ljudima, nasilja nad znanjem, nasilja nad mišlju i nasilja nad zlobom. Jer upravo ono što se dešava i u Beogradu i mnogim gradovima u Srbiji jeste čisto nepatvoreno nasilje koje se manifestuje kroz uništavanje zelenih površina. Postale su takođe i simbol otpora, jer zapravo ljudi koji nastoje da očuvaju s jedne strane zelene površine, s druge strane da očuva ideju o tome da o javnim površinama treba da se dogovaramo i da treba da imamo osjećaj da su javne vlasti institucije, one koje štite, čuvaju zelene površine. Nas trenutno stanje i ono što se dešava sa zelenim površinama podsjeća nešto sasvim drugo. Ko sprovodi to nasilje? Upravo oni koji te zelene površine treba da čuvaju. Zbog koga se mi okupljamo, zbog koga razgovaramo i razmišljamo na koji način treba da čuvamo zelene površine. Zbog nasilja javnih vlasti, nažalost, ali upravo zbog toga da odatle dolazi i kroz delovanje javnih vlasti se manifestuje upravo ono što se sada dešava sa zelenim površinama i to je ono što je pomišljeno da skrati priču, dakle, to je ono što zelene površine predstavljaju danas. Ja bih samo podsjetio, bez obzira što ću možda malo da izađem iz teme. Ne samo urbane zelene površine, mi svedočimo sveopšte nasilje i uništavanje zelenila u zemlji koje živimo, šuma, reka, poljoprivredno zemljište. Dakle, mi smo svedoci da su zelene površine očigledno u shvatanju onih koji obnašaju javne funkcije neprijatelja razvoja i da je zbog toga treba ukorenjeno sakriti ništa. Ja bih se složila sa Mirkom. Mislim da je jako dobro ovako započeno u ovoj panel. Sa time što kažemo da su zelene površine i da je priroda u gradu simbol. Simbol je nešto vrlo moćno. Jedino što bih htjela da kažem da nekako je tako i postavljeno ovaj panel, pa ću evo samo na početku napraviti jednu vezu. Ovo sve što je Mirko rekao stoji za našu zemlju, ali u stvari direktno slika naše globalne situacije, situacije istorijski na planeti u ovom trenutku. Mi proživljavamo dve velike krize. Jedna kriza, meni kao istoričarki, ja ću vam reći samo jedan podatak, a to je da je za proteklih 40 godina na planeti Zemlji nestalo 68% živog sveta. Od kada postoji Homo sapiens, nikada se tako nešto nije desilo. To nije slučajnost. 40 godina je ništa, a 68% je ozbiljno. Tako da, jedna kriza, čiji smo mi veliki deo, je recimo ekološka kriza, koja sad ima razne svoje pojavnosti, ali to je jedna velika kriza. I ja mislim da je njen kao neki novčica, dva lica, njen drugi deo, ono što stoji iza toga, je moralna i duhovna kriza kroz koju čovjek prolazi. Mi nikada nismo bili u ovoj situaciji, jer nismo bili ovako nisko. Gde god je naš ekološki razvoj, da uz inteligenciju koju imamo, obrazovanje koje imamo, da činimo stvari koje činimo u ovom trenutku na planeti kao vrsta, to je nezapamćeno. I to nije... Tako da treba da kažem da mi imamo našu bitku, kako se nalazimo, naši sugrađani, u našoj zemlji, ali ona je u stvari deo jedne velike krize koja se dešava. I druga strana te krize je nešto što je takođe ovdje već spomenuto, a to je kriza institucija. Mi kao građani osjećamo, mislim da je Slavica u uvodu rekla, da su naši interesi koji su u ovom trenutku, pošto smo mi neka zajednica, javni interesi su suprotstavljeni pojedinačnim privatnim interesima. Odnosno, mi vrlo jasno osjećamo da oni koji ih nas predstavljaju, to su institucije, države iza koje bi trebalo da stoje stručnjaci, iza koje bi trebalo da stoji pravo, u stvari više ne radi za nas. I mi se sada bavimo nekakvom rovovskom borbom da povratimo nešto što je neka istorijska tekovina. Ja opet samo kao istorička mislim da je to vrlo legitimna borba i da to nije borba koja odlika samo Srbije. Mislim da su veliki broj država u ovom trenutku na planeti osjeća da u stvari više nema država koja ih štiti. E sad, znam što to može da zvuči obeshrabrujuće, ali s druge strane, ne znam kakvi su vaši ratnički impulsi, na najpozitivniji način to kažem, ali ovo je otvoren poziv. A mislim da se vratim na pitanje, jer veza postoji, kako biti nekakav smislen ratnik, šta da uopšte ratnik? Ja mislim da to bez morala ne ide. Ono sve što vidimo oko sebe i po čemu je na neki različite načine rečeno, jeste da je nama zaista priroda apsolutno potrebna i ono što je odlika ovog vremena jeste da mi treba da pravdamo tu potrebu. Razumijete, mi treba da kažemo, a zašto je nama potrebno drvo? Zašto je nama potrebno da postoje ptice? Zašto je nama potrebno žitačke? Znači, mislim da su javne zelene površine u gradu, da je uopšte priroda u gradu, jer priroda sa nama živi i na našim terasama, i na našim zgradama, i na tronovima naših cipela, ona nije samo na travnicima i pakovima. Mislim da je priroda i tekako i još dugo i zauvek neko i nešto od čega mi imamo šta da učimo, kako da budemo bolji. Tako da, naravno, čini se da mi to treba da pravimo, jeste da neko ne izgleda, da mnogim ljudima na planeti izgleda da smo mi prirodu prevazišli i da možemo da imamo potpuno odvojen život nezavisno od nje i evo sad je to ta bitka koja se vodi. Hvala, ja sam Oliver iz Cerčanskog nasipa, a složio bi se da većina nas zna šta zelenilo znači gradu i svim ljudima, pogotovo zelenilo u ovako velikim gradovima. U onog trenutka kada nestane zelenila i kada se smanji broj zelenila u gradu, a prenaseljenost postane prevelika, sve veći broj ljudi pokušava da napusti takve gradove, ne bi li živao negde na periferiji, nekako da bi opet pronašao to zelenilo. To donosi nove probleme, a to je putovanje do posla sa jedne na druge lokacije, gde opet to dovodi do toga da vi trošite puno vremena putujući sa jedne lokacije na drugu lokaciju, da bi došli do nekih institucija, posla, a onda sve to opet utiče puno na kvalitet života. Upravo urbanizam i kvalitetno razmišljanje o tome i nedozvoljavanje da gradovi ostanu bez zelenila i da se ne dozvoli prenaseljenost gradova tako što se non stop zida, nadziđuje, je dobar način da sprečimo takve posledice. Upravo zbog toga se i borimo i pišemo o problemu zelenila koje nije samo vezano za savski nasip, nego generalno za ceo grad i urbane sredine. Mi smo ovde spomenuli ste neke druge predele, ali mi se uglavnom bavimo ovim delom urbanim gradskim zelenilom. Svedoci smo na savskom nasipu da su tamo, to su neki, da kažem, srpski bogataši koji su većinom tamo se pojavili i da su krenuli da devastiraju. Tamo je, mi smo podneli prijavu protiv seče i pustošenja šume. Ta šuma je imala svoju funkciju da zaštiti nasip, savski nasip, koji od poplava štiti više od 100.000 ljudi. Ti srpski bogataši, nažalost, većina tih srpskih bogataša svoje bogatstvo je steklo 90-ih godina. Bogateći se na moći naroda, tako da teško je od takvih ljudi očekivati da imaju neko razumevanje za gradsko zelenilo i tako. Ti ljudi često, i već sad neke one možemo da kažemo ove postojeće završene, kažemo, celine gradske, od njih otkidaju parčiće, zelene površine, ne bi izideli opet sad tu neke zgrade, solitjere, na taj način ti ljudi ugrožavaju sve nas, tako što i naše nekretnine vrede manje i sve to zajedno. Želim da kažemo da ovaj našom nasipu gde je grupa pojedinaca uspela da ne poštuje brojne zakone tako što između ostalog vozi automobile po nasipu koji nije predviđen za vožnju automobila, seče šumu koja ne bi smela da se seče i gde nemaju nikakve dozvole. Ti bogataši zidaju svoje vikendice između Reni Bunara, tu prave septičke jame, odatle ceo Beograd dobije vodu za piće. Onda možemo biti svesni da se brojni zakoni ovde ne poštuju. Imamo problema sa civilizacijskim vrednostima. Teško je, onda moramo da budemo svesni koliko će onda teška borba biti i za javni, gradski, zeleni prostor. Sa ovakvim ljudima koji nas okružuju, teško je baš da se nešto pouzdamo u neke njihove moralne vrednosti. Upravo zbog toga bi bilo dobro da zajedno sa stručnjacima građani u neke buduće zakone uvedu neke norme koje bi sprečile te bogataše, investitore, političare, gradske službenike ili koje god da kalkulišu, računaju, jer oni danas imaju neke kalkulacije gde se njima bukvalno isplati da plate neke kazne, da zidaju višu, vis, a onda svi mi ostavi naše nekretnine vrede manje. Ne treba zaboraviti da većina ljudi ovde je ceo život ulagala da bi kupila neki stan, neku nekretninu. I onda se pojavi investitor koji sazida tu nešto i sve to vredi mnogo manje, da bih on umišljio neku zelenu površinu. Mislimo da je zato očuvanje zelenih postojećih površina bitno sa mnogo stanova, sa mnogo aspekta i sa finansijskog i sa biodiverzitetom koja je takva sredina pruža. Na takvim prostorima onda možemo očekivati humaniji i bolje život. Ajde, pa sad. Hvala vam. svakog ekosistema, svake životne sredine. Po ustavu svako ima zagarantovano pravo na životnu sredinu, zdravu životnu sredinu i da možda treba da se krene od toga da se borimo za te zelene površine koje imaju funkciju klimatološku, ekološku, biološku, hidrološku, pedološku, znači na različite izuzetno važne faktore koji su mnogo veći na kraju kada dođe ta estetika i romantika i sve, i kada dođe struka koja se umeša i uvede neki cvet i kada dobijemo tu neku lepotu i šarenilo u neku zelenu. Takođe treba skrenuti pažnju da tom nasilnom izgradnjom, sečom, da se gubi osnovna neka mera koja je to zelena površina, koja je njena kvadratura, da bi mi rekli da je to zelena površina, da ona može da ima tu svoju osnovnu funkciju koju treba da ima kao aktivni učesnik u životnoj sredini. Ono što bi mogli kroz tu inicijativu koju je pokrenuta od strane udruženja pejzažnih arhitekata da se ide ka nekom pravilniku koji bi odveo ka nekom zakonu, jeste da se upravo postave neke osnovne parametri i norme koji bi morali da ograničavaju sve planske akte dokumenta, da kada se planira neka urbanizacija, neko novo naselje, kada se trasira put kroz neku njivu, da i taj put mora da ima neki vetrozaštitni pojas. Znači, to zelenilo nije samo zelenilo u gradu, to je zelenilo na svim infrastrukturnim objektima, jer može da zaštiti od snega, od vetra, pa neka efektični imali helikopteri, zabrane drugovi i sve ostalo, da nekad neko posadi, ima neko drvo, imali bi manje saobraćajnih nesreća kada bi duž tih, recimo, panelski nizi, monotonih drumova, imali razvijeno neko zelenilo, koje opet ima višestruki značaj kao koridore za kretanje životinja, materije, za odmorište raznih ptica, selica. Znači, hoću da kažem, zeleno sa stanovišta struke ima jedan mnogo veći i važan faktor u životnoj sredini i da je možda to adut i neka karta na koju treba igrati i ići sa tom jačinom jednom širinom zelenila koje se gubi u matrici traga, koje nestaje, koje se navlači na krovove. Takođe, evo sad aktualne popule pored Seča, znači zeleni krovi na gradu, na pravim krovima. Oni su veliki recipijenti, smanjuju jako opterećenje sistema kanalizacionih, takođe postoje vodene ili, kako se zovu, neke kanalne bašne po trotoarima, po ulicama, koji su kanali, da kažemo, i dekorativnog karaktera koji skupljaju veliku nalogu kišnice. Takođe, znači, postoje različiti način kako da se dovede to zeleno u jednu funkciju na svoje mesto, da se pokaže njen višestruki značaj, a opet da se vrati na jedno ustavno pravo svakog čoveka da živi u zdravu i životnoj sredini. Iz odgovora naših sagovornika smo mogli da zaključimo da zeleni prostori imaju najrazličitije do veoma ličnih, do kolektivnih, do dosta tehničkih, do estetskih, kulturnih, istorijskih i tako dalje. I iz ovoga, iz imena metrovićarstva, možemo zaključimo da nas oni definitivno tiču, kako iz ličnih, tako iz profesionalnih društvenih razloga. I sad kako nas oni tiču, onda prirodna je naša potreba da se uključimo u proces u kome se donose odluke koje se tiču tog prostora. Iz primjera od kojih smo krenuli ovaj razgovor, videli smo da je dosta teško doći do pravih informacija. U javnosti su pojavljivale različite interpretacije različitih događaja. Naprimjer, građanima je teško bilo doći do toga informacije da li je nešto po zakonu, ali postoji građevinsko dozvoljeno, postoji po kom planu projektu se nekakav projekat izvodi. I tu dolazimo do pitanja kako se zapravo odlučiti, kako se odlučiti kao ja, kao ličnost, kao pojedinac ili kako mogu da doprinesim kao stručnjak. Krenula bih od inicijative i pitala bih vas kako vi zapravo se odlučujete i kako pozivate građane, da li se oni lični odlučuju, da li učestvuju i kako zapravo širiti informacije do koje dolaze. Kako vi dolazite, ali kako vi živite? Početak bi krenuo od toga da na prvom početku mi nismo mnogi stvari smeli da kažemo. Mi smo na početku bili tu grupa nekih malih ljudi koja tako tu nešto radi. Mi smo prvi zgodno dana naših udruženja posvetili tome da se mi popularizujemo, da mi navučemo javnost na našu stranu. Sad kad nas prati 5.500 ljudi, a Inđija ima oko 30.000. Znači svaka odluka koju mi objavimo, oni sve čitaju. Na primjer, sad mi smo podneli zahtev da tražimo idejno rešenje za park koji se uređuje u centru grada. Mi smo taj zahtev podneli pre 6 meseci i oni nam nisu odgovorili, mi tad nismo smeli njima da kažemo i što nam niste dali. Jer realno imamo sa druge strane, na primjer, ljude koji imaju 70% i drže se budu vlasni. Međutim, sad ako nam ne odgovore u roku 15 dana, mi ćemo javno da zatražimo zašto nam ne date. Onda vi obraćajte javnosti šta vi to krijete. Međutim, javnost je sad itekako naš savjetnik. Mi sad idemo njihovom logikom da se oni sad boje javnosti. Jer sve što se objavi, oni čitaju. Svaki komentar na našoj objavi, oni čitaju. To je nešto nevjerovatno. I mi ćemo sada tražiti da se objavi idejno rešenje za taj park. I ako, na primjer, nešto ne zadovoljava ono što građani žele, tražit ćemo neki promašaj. I sad poslednje što smo radili, otišli smo na dodelu stipendija mladim studentima, gde smo otvoreno predsedniku opštine rekli da za taj neki park koji je u planu da se radi, a nije realno da bude ove godine, da se raspiše javni konkurs, gde će se prijaviti samo mladi arhitekti iz Inđije pejzažne, da bude kriterijum do 30 godina i da se onda organizuje javna rasprava u skupštini opštine, gde bi mi građani došli i da čujemo zašto neko rešenje dobro, zašto nije. I onda se putem opštinskog sajta glasa za jednu od tih opcija. Zato što mislimo da imate. Ne, zato što mi smo, nama je jedan od uslova udruženja za članstvo i da niko nije stariji od 27 godina. Mladen je 27 godina. Otišao neki naš stav da su nekako starije generacije propustile da urade ono što mi hoće. I tu nema nikog preljutnjena. Mi smo to našim roditeljima rekli, zato imamo njihovu podršku. Mislim da mnogi su to mogli da radimo, što mi radimo i svi su čutali. Jer sad je već došao si to... Molim? Ne, da se prijave kogod želi od arhitekata iz Inđije, a ima ih od 10 koji će ići. I mi smo čak i razmišljali da se nišli učutavljati, da ne bude kao evo informacja, na primjer kako se točno informacija izumane na prezentaciju, to je broj koji je izmijenjen. Pa u suštini, oni ne budu najavni, bit će na leto, bit će na proleće, oni samo obećavaju na to dura, da kaže, eto, mi smo to uradili. Pa dolazimo do informacije tako što ja sam novinar po struci, imam prava da idem na opštinska veća, na sisteme i imam pristup predsjednik opštine. I na šta god da sam imam i odem i pitam ovo direktno. Odgovorim na šta se dešava sa tim. I gdje sam sam skoriši na radni javni uvid za neki projekat. Nema tu šta, mislim, sad možemo da kažemo na anegdotu, pošto iskreno opština nije jako transparentna. Sve ima na sajtu opštine. Budžet, odluke, sve. I taj radni javni uvid za neku parcelu, on je objavljen na sajtu. I mi dolazimo u urbanizmu i mi kao, java, što niste vidjeli na sajtu? Mi kao, nismo mogli da otvorimo. Mi sam stvarno hoćemo da idemo tamo, da njima pokažemo, da ćemo svaku odluku koju donose, da ćemo doći tu da im, da kažem, smara. I sad šta god da bude, nećemo odustati. Koja god i da neko selo, ići ćemo da vidimo ko gradi, zašto gradi, da li to otičemo na životnu sredinu. Dobro, i znači mi sada dođe do informacije da postoji radni javni uvid, da idete sami da se raspitate ili pozivate građana, jer kada ih pozivate se građana razivaju. Pa građani nas dosta podržavaju, ali nekako neće idu na to. I onda smo mi preuzeli tu odluku da idemo u 700 njih i nama stvarno nije teško. Oni nas građanom se žale, ljudi šta mi se to gradi, mi sad ćemo da provjerimo odmah u tamo. I onda kao servis za građana. Od prilike, da. I onda nekad imamo situaciju da nas građani napadaju. No zašto nisi odlično da to biti? Dobro, mi smo to onako malo prihvatili, sad smo skoro jedan, mi si rekli da je previše ovo otišlo daleko za godinu dana, mi nismo očekivali za godinu dana, imamo toliku popularnost njih. Nas ljudi bukvalno menjačnici kao svaka čast, prati dan, ne smem da vam lajkam i tako. Pa imamo situacija da ta načelnica za urbanizam, ona nama kaže podrška za to što radite, a mi nekad nam kritikujemo što njeno deljenje radi. Tako da malo nekad je čudna situacija, šta god da radimo, ali i kažem, išli smo na to da nas prati javnost, pa oni, koliko god oni bili moćni, oni će sve pašli građani. Posledno sad što je izborno godine. Oni će sve da urade samo da se dodaju građani. Pitajte slobodno. Ne kaže, da li je izborna godina? Jesno. Lokalni izbori su bilo sledeća godina. Hvala. Znači, taktike su pritisak, javnost, znanje. Tako i mora da postoji odlični stepen poverenja između građana i nas. Što znači da svaka ta objava koju mi objavimo, ljudi će nam ili verovati ili neće. Mi smo do sad izgradili baš za kratko vreme neki kredibilitet i ljudi onda računaju, što Strahinja već rekao, računaju danas da ćemo objaviti informacije i da ćemo im sa tim Facebook postom zapravo uključiti proces odlučivanja. To je neki način. Facebook Instagram, da, koristimo te socijalne medije zapravo, zato što tu aktiviramo najviše taj deo stanovništva. Nemamo ni resursi, ni energiju, zato mislim da je to gubljenje vremena za nas, jer svi su sad danas svi na društvenim mrežama. Svako ko otvori uđe i vidi šta su ovih javnih mreža. Za ovih 6 meseci puštamo za godinu dana, 6 meseci kako smo aktivni ušli u proces za prvi projekat koga smo dobili lupama. 5 €, tako, pre toga ništa nije bilo financirano na strane nikog, znači sve za 0 dinara rađa. TV nešto radio, ništa. Vi se znate ovo. Pa imamo generalno saradnju sa svim lokalnim medijima. Znači svi lokalni mediji, jednostavno mi njih stalno zovemo da dođu naša akcija, oni dođu to da odgledaju. Da, od njima treba uvijek materijala, a ja kao kolega njihovih zamolim da dođu, ja im radila neki drugi način. Uvijek je bitno samo da alarmirate javnost i nikada alarmirate javnost, a njih možda ne postavimo. Ližemo buku, ljuljamo broj, jednostavno i to izaziva pažnju. Olivera, kako ovo izgleda u Beogradu? Da li ovo iz njihove priče izgleda dosta lako? Pa, verovatno je drugačije u manjoj sredini, moguće da je u manjoj sredini možda neke stvari tako i lakše da vas svi upoznaju. Mi verujemo da ove 6. godine kako pišemo o problemu otimanja savskog nasipa i verujemo da u ovom gradu danas i dalje većina ljudi pojma nema ovdje. I pored sve ove naše borbe i to je to. Nažalost, mediji to često su zatvoreni za ovu priču, osuđeni smo na društvene mreže, postoje Facebook stranice i Twitter profili, sa kojih možete dobiti relevantne informacije, sa njima sarađujemo, razmenjujemo neke informacije. Informacije koje dobijamo u privatnim porukama, sve više ljudi nam piše privatne poruke, od prijatelja, poznanika, rođaka. Bukvalno... Privatne poruke dolaze od ljudi koji prate Facebook stranicu, dostavljaju nam informacije, šalju nam informacije sa terena, kada nastane neka ili nelegalno nešto, ili kad je nešto pozitivno, oni to dele. Ljudi nam se obraćaju za raznorazne probleme, pokušavajući da nekako im pomogu. Sad kad su bile ove poplave u Beogradu, mi smo dobili desetine video snimaka gde nam ljudi to nam pokazuju i sa nama se konsultuju kako bi mogli oni dalje sada da nekako da pokušaju da reše, imaju posledice od poplava gde nadležni odgovaraju. Mi često dajemo informacije koje ne mogu da dobiju od nadležnih, jer nadležni često poliju uvo, nemaju vremena i tako. Broj ljudi koji nas prati nam možda omogućuje da neke nadležne institucije nekada možda brže odgovore, da bude malo neprijatniji. Znači vi zapravo vršite se kao i... Apsolutno, apsolutno. Niste prosto servisa. Da. Da, nekuda, mi nismo registrovani, nemamo račun, mi smo ono neformalna grupa građana, ali kontinuirani ono pritisak iz godine u godinu onda okupi dosta ljudi koji jednostavno imaju poverenje u vas i treće da ulože neko vreme da se vama obrate, ljudi su izgubili želju uopšte da se obraćaju ovde nadležnim institucijama jer vidja često ne dobiju nikakve odgovore, odgovore ih vrte u krug, ne služe ničemu, problemi se ne rešavaju. Upravo zbog toga imam utisak i da nekako da je to razlog zbog čega se ljudi aktivnije ne uključe u donošenje nekih odluka, jer jednostavno imaju utisak da je to gubljenje vremena sa nadležnim, prepisivanje, dopisivanje i tako da... Svakako bila sledeća, ako ne mogu završiti. Da, htela sam da kažem, mi smo bili u Beogradu, bavimo i privatno i na samoj grupi, nekim korakom koji je možda pre ovih koraka, koji ima veze sa edukacijom, informisanjem i senzibilizacijom, tako kažem. Meni je bilo neverovatno da neki čovek, taksista, ne znam ko je bio, ja sam nešto spomenuo, on je nešto rekao, ja sam počela s njim da govorim o beljarici, znači to je sad relativno slična problematika kao samski nasip, on nije čuo ni za problem samskog nasipa, ni za problem beljarice. On kao građanin Beograda ne zna da postoji ta jedna ogromna nenaseljena oblast koja de facto štiti Beograd kroz vekove unazad od velikih poplava tako što amortizuje uličnu vodu i tako dalje. Šta ta oblast radi za kiseonik koji je ovom trenutku dišno? Šta ta oblast radi za i tako dalje i tako dalje. Tako da on ni ne zna, veliki broj građana, nas, ja kao građanka, ja ne znam koje su sve, što je Marija spomenula, to se sad zove ekološke usluge, kroz taj neke ekonomske termine, da se koriste, pošto mi ovdje moramo da imamo korist od nečega, da možemo da kvantifikujemo da bismo reagovali, mislim, to je jedan deo priče i dobro je o tom govoriti. Tako da onda radimo na tom nekom predkoraku, da govorimo i da skrećemo pažnju na to zašto su nam važni sledeći miševi. Zašto je bitno da njih budu u Beogradu? Koja vrsta svetla može da se koriste u kojim delovima grada, da ne bismo presekli njihovo mesta da oni mogu da pređe određene vrste svetlosti, vibracije, njima smeta? Da li na taj način možemo da koristimo manje otrova za polivanje komaraca i ubijanje svih ostalih insekata? Kada se uopšte poliva za insekte? Mislim, ja ne znam. I onda grupa ove vrste koja nije ovako borbena, nego je kao ima tu blago, edukativno i tako dalje, ali u stvari služi u nekom predkoraku, zainteresuje ljude i da im objasni da njihova livadica ispred kuće je njima jako vredna, na razne načine, da je taj drvored njima jako vredan, da to nije, pa dobro, eto, drvored jedan manje, imamo tamo neki, imamo košutnik, imamo košutnik, imamo tošutnik, ima tamo nekog drveća, nego da se vidi koja je u stvari važnost staništa za pčele, staništa za slepe miševe, staništa za ptice, šta nama čini drveće, gde i koliko, tako da na diljem Beogradu mi se, čini mi se, prepoznali smo tu ulogu da budemo nekakav most s jedne strane između stručnjaka, koji imaju opet svako svoje sfere i nekako su u svojim fiokama svojih oblasti, da se ukrste ti podaci i da se nađe način kao neka vrsta mosta da dođu do građana i da se određene teme i pre nego što dođe crveno i alarm, da ljudi i ranije budu informisani koja je važnost i vrednost određenih oblasti, određenih živih bića u ovom gradu i tako dalje. Tako da je to Divlji Beograd radi i više to. Znači, mogu zaključiti da je tvoj stav da zapravo se građani lakše uključuju ako poznaju to zašto treba da se zalažu. Ako razumiju da je edukacija zapravo to što... Da, zato što se meni čini da mi ne razumemo. Ja polazim od sebe, što imam prijem prstu. Mi se čini da mi, kako da su to bazične stvari, da mi kao da nismo svesni i da reagujemo tek na stvarno alarmantne situacije. A da treba i da radimo i da negujemo i da brinemo i pre nego što nam neko to otme. I da moramo da komuniciramo više da je to nama važno, da nam na taj drvor je bitan, da to ne bude tek kad neko krene da seče 56 godina stari, mislim, ja ne znam, meni je jako teško da se govorimo da se ne uzmem, kako neko može da posjećate kako je glavni gradski drvor, ili da polivamo otrovima, mislim, znam da to sve je deo sad naše svakodnevnice, ali je... Hoću da kažem, samo mislim da tih emotivnih elemenata uvek ima i uvek ih je bilo i da smo svi toga svesni, da nam to, kažem, zelenilo značaj. I očigledno, mislim... Ali izvinjam se samo, emotivni u našem društvenom sistemu ima kao neku manju vrednost. Ja nekako mislim da je emotivno jednako važno kao i racionalno. Meni je činjenica da imam dobar vazduh i da ću verovatno biti manje bolesna, da će moja država, čujte, gubiti manje novca na sve troškove koje država treba da pokrije, medicinski ljudi koji su mnogo bolesni, mislim, to je takođe vrlo finansijska stvar koja može da se kvantifikuje. Tako da ne razdvajam na emotivne i ove i ne pravim hijerarhiju između toga. Mislim da smo takva ljudska bića da nam je jedno i drugo potrebno i da je važno znati i jedno i drugo i važno je znati pre nego što ti se to ugroži i otme. Treba biti svestan toga šta voliš i koja je tvoja vrednost i koliko ti nešto vredi na ove razne načine. Pre nego što dođemo u ovu situaciju, mi smo hodali pored Carskog nasipa decenijama, gledali tu šumu, to treće, nisam razmišljala šta ona radi za blokove koji se nalaze sa druge strane. I onog trenutka kada ugledate fotografiju slikanu iz vazduha, gde vidite kao, pa, ovde više nema šume, onda kažeš, ups. Ali, sam nešto zove? Da, htio sam samo da kažem, da, jasno je to, mislim, hoću da kažem da smo primetili da te neke teme o zelenilu, o takvim onestajanju, o zelenim prostorima izazivaju ogromnu pažnju. I da, mi smo formirali osim ove grupe još jednu grupu koja se upravo bavi samo time, Facebook grupu sa zelenim. I vidimo koliko brzo to napreduje da vi kažete da imate koliko par, koliko je. Mi smo u roku od par meseci odmah došli do 7-8 hiljada i to bez nekog truda. Da bi se malo trudio, vrlo lako bi te došle brojke do 10, 20, 50 hiljada možda ljudi koji bi volili zeleno, bi se super razumeli, ono, grlili bi se, plakali bi, sve bi to bilo sjajno, ali ništa se neće promeniti. Imam utisak sa takvim stavom da to samo tim. Bitna je stvar, ali nekako moramo nešto uraditi, jer očigledno ti neki moćnici koji atakuju na te malobrojne preostale zelene površine nemaju skrupula, to nisu moralni ljudi, to nisu neki ljudi koji sad tu nešto njih tangira, što se biodiverzitet u gradu smanjuje, što sad mi više nemamo vrapca, boli ko za sve. To su ljudi koji otimaju, kidaju, grebu, ono, baš. Jedini način po nama je da se zbilja nekako dogovorimo sa stručnicima i građanima do te zakone, ne uvedemo sad te neke kao emotivne, kao stavno do drveću joku, nego da stavimo neke striktne procente, kolika je to maksimalna gustina u gradu koja je dozvoljena, kolika je neki minimalni procenat zelenila po broju po glavi stanovnika na hektaru, da se nekako borimo da te brojke budu što veće, da se nikome sutra ne dozvoli da prekrši. I kazne sutra, ako sad govorimo, mi predlažete neke izmene zakona, mi sad imamo neke zakone, evo na Savskom nasipu, kazne su nikakve, za nadležne te investitore praktično ne postoje. Ili su takve da njih to uopšte ne sprečava da vrše kriminalne radnje, da zidaju, seku šumu. Imamo prijavu gde je posečena cela šuma, zaštita na Savskom nasipu, 2013. I na to niko ne reaguje. Kada budu kazne adekvatne, a mi smatramo za ovako nešto, kazne moraju da budu minimum 20+ godina, plus da ti da platiš. Pa ti onda uzmi pa sazite i nekog uništi zelenu površinu i to, e onda ljudi neće to da radi, jednostavno kad budu stavili na papir, to im se baš i neće isplatiti. Ovi danas im se isplati da odu i godinu dana u zatvor, ako će on posle toga da ima 200.000, a uglavnom ja da nikad u zatvor. I onda svuda oko nas svi ziduju gde god hoće, nestaje zaradilo, ziduju vis, ziduju pod zemlju, buše ovde i niko ništa. Sad mi možemo sklopimo to da nama zaradilo znači koliko hoćeš, dok ih nestavi neko u zatvoru, oni se neće smiriti. Moramo da se izborimo kao ono, mislim, to stvarno utiče na sve nas, na kvalite života, zamenila. Ne samo da se dođe nekako priče, da bi zakonu, da treba sve da se sruši prvo, pa onda sve da se zakonu. Mi sad imamo neki zakon, sada već imamo neki zakon koji se primenjuju ili se ne primenjuju, ono što se čuje iz vaših razgledanja da zapravo instituci ne radi se posao, ali nekakvi proces postoje, da se vam nikada da nam kažu koji su te procesi i znam kogu da stavljamo. Pa, gledaj, prvo tih emotivnih procesa, recimo ovo što smo mi radili sad sa tužbom pred upravnim sudom, to je izazvalo dosta emotivnu reakciju. Određenih ljudi, vrlo emotivno reagovalo, jako je to pogodilo. Pa se onda trebali da nas ubeđuju da to nije tako, da smo mi izabrali arheološke ispitivanja i slično. Ali ja je prvo da odgovorim na pitanje kontakta Dante Sličice, kako to stvarno izgleda. Mislim, meni se čini da smo mi se nekako iz razloga koji su mi određeni meri poznati, određeni nisu, nismo se odrekli toga da iskoristimo sve institucionalne mehanizme koje imamo na raspolaganju. Nismo se tako kao stručna javnost, kao obični građani, nismo se dogovorili oko toga, to ne može. To baš ne može, a sve nešto drugo može, može Facebook, može sve drugo, ali ovako, meni mi jasno kako smo mi došli do zaključka da mi ne možemo da iskoristimo postojeće propise koji, da se razumemo, postojeći propisi su točni. Dakle, oni su napisani u određenim segmentima tako da ne mogu. Oni su vrlo često napisani tako da ne možete da ih primene. Evo recimo jedan primer, Zakon o zaštiti životne sredine, on reguliše upravljanje javnim zelenim površinama. Pa kaže da bi Skupština jedinice lokalne samouprave trebalo da uredi svojom odlukom uređenje, upravljanje, zaštitu javnih zelenih površina. I to sve, mislim, prvo to nije dovoljno precizno, u redu, ali kad vi dođete u situaciju, kako smo se mi suočili sa tim da saznamo čemu se radi Aleksinac, mi smo pokušali da istražimo šta se to tamo desilo i onda su nam iz opštine Aleksinac odgovorili kako mi nemamo nikakvu. Kako ono, o čemu pričate? Ja sumnjam, a nismo istražili, ali sumnjam i sad iz priče sa ljudima, da većina lokalnih samouprava u Srbiji uopšte takvu odluku nema. Beograd je ima, to je, mislim, izuzetak i to je dosta dobro uređeno sistemski. E sad, što se ne može. Ali recimo, vi imate situaciju da siguran sam veliki broj, ako ne i nadpolovična većina lokalnih samouprava uopšte nema odluku koja propisuje na koji način, recimo, vi možete posečete stabla koja se nalaze na javnoj zelenoj površini. Nema nikakve sankcije za lokalne samouprave koje takvu odluku ne donesu. Kako šta vi da radite? Znate kako čitaju ove službenici javne uprave zakona o dostupnosti? Kad im kažete za neki zakon, najčešće se svi iznenaditi da čuju da uopšte takav zakon postoji, oni će krenuti da čitaju o dostupnosti, od kaznenih odredbi. Ako vide da kaznenih odredbi nema, super, idemo dalje. Dakle, naši zakoni jesu dosta nedorečeni, ima tu dosta rupa, ali recimo kad je u pitanju uključivanje javnosti u izradu planskih akata, u izradu urbanističkih planova, u realizaciju projekata, naši zakoni ostavljaju sasvim dovoljno prostora da se javnost aktivno uključi, da javnost vidi o čemu se radi, da postave pitanje, da učestvuje, da se legitimiše kasnije kao stranka u postupku koja može da iskoristi različite pravne instrumente. I sad je pitanje i osnovni problem to što javnost to u Srbiji ne radi, jer smo se dogovorili da to ne može da funkcioniše. I ja želim da iskoristim ovu priliku i promovišem ono što jeste ključna aktivnost Relija, a to je da motivišemo posebno ljude koji imaju znanje, da iskoriste one institucionalne mehanizme koji postoje, pa onda kad utvrdite da ne može. Ja ne mislim da u društvu u kome živimo da su institucionalni mehanizmi jedini, ali prosto tvrdim da smo se pogrešno dogovorili da to nećemo da koristimo. To je kao da trčite trku na 400 metara, pa ste odlučili protivniku odmah date prednost od 10 metara, a država će mu dati još 150. I onda vi trčite trku tako što protivnik ima 350 metara na 50 metara od cilja, jer smo konstatovali, eto, ne može, to ništa ne pomaže. Ja bih uvažio mišljenje onoga koji je to probao, da mi kaže, eto, ja evo godinama pokušavam, pa ništa. Ali takvih ljudi je jako malo. Postoje proceduralni mehanizmi koji mogu da nam omogući i koji se primenjuju, se dokazano primenjuju i mogu da unaprede i otvorenost institucije, mogu da ih podsete na nešto što su njihove obaveze, da neko iz publike klima. Dobro, ja govorim ne samo iz svog iskustva, govorim poznajući kako ti proces teku, znam da se ljudi vrlo redko javljaju na tim procesnim učestvima i znam da ljudi ne znaju kako ovi mehanizmi funkcionišu. Neznanje, nažalost, ne oslobađa. Svako od nas ko odluči da ne zna kako može da se uključi u postupak donošenja odluka, on je odlučio da odustane od onoga što su mu zakoni dali. Ako se mi složimo oko toga, da nam ne trebaju zakoni, jer ako nećemo da ih primenjujemo, nam ne treba. Ja mislim da mi onda prosto držimo stranu onima koji misle da im takođe zakoni ne trebaju i da ih zakoni ne obavezuju kad je u pitanju korišćenje javnih površina, javnih dobara. Jer to je upravo ono što se dešava na urbanim površinama, jeste da ljudi kojima je zadatak da poštuju procedure i kojima je zadatak da na osnovu zakona uređuju prostor u kome živimo, oni kažu, pa dobro, nama zakoni ne trebaju i nam nisu važni, zato što smo mi, pazite, evo argumentacije za gondolu, ja ću vas podsjetiti, to je nešto što je bilo dosta puta u negdje. Mi smo dobili izbore, to nema veze ko je dobio izbore, nisam ja nešto siguran da bi bilo mnogo drugačije neko drugo dobio izbore, ali nema veze. Dakle, šta kažu, mi smo dobili, to je bilo predizborno obećanje i mi ćemo sad da sagradimo gondolu. Pa kakve to veze ima što ste vi dobili izbore? Važna je stvar da ljudi shvate da kad izađete na izbore ili ne izađete, što je takođe katastrofalna odluka, vi se niste odrekli prava da i dalje uređujete svoje zelene površine. To što je neko pobedio na izborima, kandidujući jednu ideju, a jeste ova nesrećna ideja bila pominjena u toku izbora za gradonačelnika Beograda, odnosno za Skupštinu Beograda, vi time niste sebe oslobodili poštovanja procedura. Vi time niste sebi obezbedili da ne morate poštovati plan generalne regulacije i da donosite propise koji nisu u skladu sa zakonom. E sad, pošto su se donosioci odluka dogovorili da neće poštovati zakon, ja mislim da građani, a posebno ljudi koji imaju određena specifična znanja, ima ih u svakom gradu, ima ih u svakoj opštini u Srbiji, ima ih u svakoj mesnoj zajednici, da ljudi treba da se dogovore da neće to da ih dopuste, da će da iskoriste one mehanizme koji daju propise, da će da za početak da učestvuju na ovim javnim uvidima što su kolegi pomenuli. Jeste teško doći do tih podataka. Naša država je veoma netransparentna transparentna, nije lako doći, ali nije nemoguće doći do informacije kada se neka javna prezentacija dešava, kada se može uključiti u javni uvid, kako se i na koji način mogu da oni podneti primedbe. Dakle, može do toga da se dođe, najčešće se dešava da primedbe podnosi jedno, dvoje ili troje. Kako, recimo, izgleda kada stručna javnost uzme učešća u jednoj javnoj prezentaciji, možete da pogledate i ove postoji snimci javne prezentacije studija Boraca Ljutica i Glandule. To izgleda tako da onda stručna javnost na svoje pravo mesto postavi diletante koji izrađuju tako studije. I ja ih preporučujem ljudima i na Facebook strani da je čita snima. Pogledajte kako izgleda da stručnjaci preslušavaju loše đake. I ja smatram da svaka javna prezentacija, svaka javna rasprava u Beogradu, svakom gradu u Srbiji treba da izgleda tako što će stručnici da dođu i da preslušaju loše đake. Hajde da tu stvar promenimo, pa onda da imamo glavu i kažemo ne može. Znači da koristimo vam profesor. Maja je imala intervenciju do toga, ja sam dovoljala od znataka, kada se sad reći šta se treba da dodaš i ja sam reći nam šta zapravo izgleda struke, koji su to mogući postupci i način za koji možemo kao pojedinci, ali kao stručnici da se uključujemo na proces. Pa ono što sam htjela da se dodažem na priču sagovornika za tu edukaciju, znači ona je vrlo važna i ta neka edukacija stigne do tih nekih investitora koji se izidaju, jer tim svojim nastavnim i tim svojim zgradama da je neka komplezna ima imena koja sve u sebi nosi nešto zajedno, da li je Green Hill i ne znam šta, a u stvari ta tabla na kojoj to piše, to je neka istina koja je samo jedna, da kažem, ozbiljna velika zgradatina koja gubi smisao zato što je zalegalo koje je postavljeno, ono je u žarginjerama, u nekim substratima, nema kontakt sa tlom, znači gubi se istinska i iskonska funkcija zelenova. Znači, u tom smislu investitor je prepoznao da ljudi vole, da žele i da kažu priželjkuju da žive u takvom nekom okruženju, ali onda kada dođu u te objekte, oni vide da je to nešto naslikano, da je to nešto veštački, da je to samo stvar jedna lepa slika i kulisa, da to nije realnost, da to nije prava životna slika. Izgubili su se sva ona po meni čoveka pravljena urbana naselja poput Vidikovca, Petrovograda, Konjarnika, Šumica, Mirjeva, gde god imate Bežanijska kosa, znači gde imate blokove zgrada po obodu, a središte je dvorište, sa kontaktu sa tlom, znači gde je mnogo prijatnija jedna atmosfera za život, mnogo prijatnija klima. Zakon postoji da se vrati na tu priču, takav kakav je jedna velika promena duha kroz njega, ali nažalost je on takav kakav je napisan se ne sprovodi. Naprimer, komunalna policija, policaj grada, znači on ima pravo da prođe i da na svim privatnim parcelama, odnosno da se zna vlasnik koje je te parcele, da li je to recimo zelenilo neki travnik ispod doma zdravlja, ukoliko je on neuredan, nepokošen, neočišćen od đubreta, da dođe i da naplati kaznu koja ide od 5 do 25.000 dinara. Ta kazna nije velika, ona je jako mala i treba mnogo da bude veća, ali je dobar primer da se pokaže da ona može da se sprovodi, da neko to gleda, da kontroliš i da treba da se plaća. Tako jedna uređena površina privlači nekog nesavjesnog građana koji kaže vidi ono uređeno, sad ću tu da ostavim đubre i tako nama se za čas napravi neka deponija. Znači, ta neka odluka na nivou grada Beograda postoji, ali se ne sprovodi. Komunalna policija tera prodavca s ulice, nepropisno parkirane, znači totalno jedan pogrešan kontekst u smislu tumačenja i sprovođenja zakona takvog kakav postoji. Naravno, jednom edukacijom, jednom masovnom, da kažem, inicijativom i od strane koja treba da bude pokrenut upravo od građana, a poduprta strukom, mislim da može da dovede do nekih značajnih pomaka u smislu da se prepozna značaj i zašto mi čuvamo to zeleno i čemu ono služi. Takođe što je rekla sagovornica, znači Slepa Miša je pomenula, ja sam bila fascinirana na jednom projektu koji je rađen po Primu, to je nešto na nivou zelene gradnje, sprovode se različiti sertifikati, krediti se sprovode i bilo je obavezno da se ostave kućice za slepe miševe. Tad sam se prvi put s tim susrela i onda sam proučila i pročitala Novi za noć 1, pojedi 10.000 komaraca. Onda sam ga zavolela, iako mi rano bio jako davno. Takođe, recimo, taj način sertifikacije objekta vodi ka jednom biodiverzitetu, ugrađuju se kućice za ptice, brčkališta, za insekte, za beskičmenjake, znači pokušava se da se privuče priroda i da se ostvari jedan ciklus materije i energije. Ono što je, recimo, evidentno, isto sa strane struke, da svi novi parkovi koji su rekonstruisani, šilje je totalno uništeno. To je bilo jedno od osnovnih staništa Vravaca, recimo, koji su nestali, koji je bilo slike gube, gubare. Znači, sve u krug poremećen jedan lanac, ostali smo sa svrakama koji su vašinari, hrani smo u kontejneru, to đubre se raznosi. Znači, opet idemo na jedan komunalni nered i na nezdravu životnu sredinu. Sve se vrti oko toga. Da zanemarimo sve estetske, emotivne, da kažem, karakteristike zelenih površina. Isto sam htela da dodam, da znači svako gradilište, da god se na njemu nešto dešava, ono mora zvanično da ima neki papir. Da li je nešto kako ide na projektu, kako glavnog projekta. Znači mora da ima neku dozvolu za gradnju, to je zakonom propisano i samo bi trebalo neko da sprovodi taj zakon, znači da ogledi gradilište, da stavi tablu, koji organ kada je donao odluku da tu sme nešto da se radi, ukoliko je to gradilište neobeleženo, vrši se bilo kakvi radovi, iskopa, seče, krčenja, zidanja, svaki građanin može da ode u građansku inspekciju da prijavi te neke, da kažem, nezakonite radnje, s tim što, nažalost, i službenici isti, koji čitaju od škole, oni ne reaguju dok ne dobiju jedno 5 ili 10 prijava da kažu ovo je odistinski, niko nas nije zavitlavao. Znači, u tom smislu mora da se pokrene javnost, da kažem, bar neka šačica ljudi koja će na istu adresu uputiti isti apel i prijaviti neke nedozvoljene radnje. Ovo ste neko sve to rekli i slažemo se upravo to tako kao što ste rekli sa tim prijevama i također smo primetili mi da te neke teme oko zelenila, uništavanja zelenila izazivaju ogromnu pažnju na stranicama koje objavljamo. Da su to stotine reakcije kada se, na primjer, krene uništavanje, odnosno da te teme imaju mnogo veću da se mnogo ljudi više interesuju za te teme nego neke teme koje se forsiraju u ovim mainstream medijima. To ljude neki ove koji non stop ovi pričaju, da njih uopšte ne interesuje toliko kad se tako nešto pojavi, da ih baš interesuje. Međutim, onog trenutka, sem tih reakcija, da bi trebali nekako da se uključu u nešto više, u neku petu. Očekamo oni koliko, hteli bi oni da se potpišu i peticiju, samo to neko treba da organizuje tu peticiju. Mislim da je jedan od problema i što ove stranke iz opozicije se slabo i bave takvom organizacijom ljudi na ovaj nivo kako mi to pokušavamo da organizujemo. Ali mi smo ipak ograničili kapacitete i resurse i ne bi bilo možda loše da se te neke opozicionalne koje da se pozabave time i da nekako pokušaju ljude tako kroz neke takve peticije ili tako nekako da organizuju veći broj ljudi pa da možda bi onda to bio veći pritisak na nadležno upravo oko ovakvih stvari. Također, spomenuli ste te primere blokova koji su nekad dobro građani. Mislimo da upravo to ono što bi trebalo da se unese u te sve buduće zakone, upravo ta procenat izgrađenosti i to, i da upravo su, na primjer, ti savski blokovi, blok 45 i 70, odlični primeri kako je moguće da u jednoj gradskoj imati takav prostor sa puno zelenila javno. Znači, da to bude primjer kako želimo u budućnosti, da na takvim prostorima onda možete očekivati sve ono što ste prije. Tu ima i niskog zelenila, gde ima i ptica, pevačica i vrabaca, tu onda se stvara ceo taj lanac, onda ćete moći da vidite posle na kraju sokola na nebu, gde u tom prolaze, to onda daje i same nekretnine na takvim mestima, gde se sve to odjednom, to su stanovi koji vrede mnogo više, svi to bi želeli tu da žive, a ne sad da ti živiš pored nekog kokošinjica koji ti tu sad zidi, ne znaš sutra da će to nešto preko puta da ti sazida, još 3 sprata da više ne vidiš ni sunce, ni ništa, normalno da će ti nekretnine biti izgledati. Samo sam da pitam, rekao sam da te teme koje se odnosno zavrljaju za zvijem mnogo vezu pažnju i interesovanje građana. Kažem, da li sam to, kažem, virtualno interesovanje nekoj virtualne reakcije kada se desi da je zaista potrebno za fizičku pojavu, da napišu popis, da se pojavu na javne raspravi, da li se to pretvara od tako ili ostaju? Upravo njihovo iskustvo, nažalost, tu su otprilike prekida, zato što upravo te, oni su sve, ne žele ljudi da troše svoje vreme bez veze. Znači, pišu nadležnim, ono ne dešava se ništa. Mi smo podeli brojne primete, mi smo podeli za nove blokove tamo gde ovaj zid, ono zgradu stojamo iz zelenim površinama. I za to su uložili primete, ali to vam je ono kad vi vidite da vas nadležni izbegavaju, ne odgovaraju, mislite, shvatite da je ta cela procedura pro forme, tu uopšte građani ni zašto ne, niko to samo stoji na papiru kao da se građani pitaju. Kad stvarno odete da se pitite, vi to sve uložite primedbu, žalbu, to su odgovori su potpuno bezvezni, ničemu ne služe. Upravo zato kažemo da bi te neke buduće zakonske izmene morale da budu ne to pričam lepo, ne lepo njegovu. Tačno ti imaš procente koliko, kako i da se uzmu neke prakse koje već kod nas postoje. Neko gde sad oni će odmah da kažu pa to ne može, to ti samo imaš u Švedsku, Sardini, pa i kod nas, ako ti pogledaj. Znali su ljudi kako to izgleda i kako se pre pravio grad. Ne može neko da nam kaže da nismo znali. To što sad oni sad ovo rade, rade iz nekih drugih interesa. Jer samo njih par pojedinaca tih investitora profitira dok kompletno naselja ostaju od jednog njihove nekretnine, sve vredi loše. Upravo zbog toga što su odlikuju te malo brojne preostale zelene površine. Niko ima još nešto i moramo da možemo da kažemo o sekundi. Nemaš pa evo, su oliverni inspirisati da je pomenu građani i to kako. Ovo možda i ne radi, mislim da se čuje. Dakle, kako kako građani neće da se učestvuju, neće da pišu primere, neće učestvuju javno kasno. Ja mislim da je ovo zgodna prilika, a to sam i mislio kad sam došao da iskoristim, da pozovem struku. Dakle, da prosto da podelim samo jedan utisak, na vama je odgovornost da kažete zašto, a ne napred. Na vama je odgovornost da budete prvi koji će da aktivno učestvuju kreiranju planskih dokumenta, u komentarisanju različitih projekata i na vama je da verujete u ono što ste godinama učili. Jer prosto taj stav, pa ne može, pa nećemo mi, pa ne znam, ne mogu, oni neće da, ko neće da vam odgovori? Ama ljudi, ko su ti ljudi koji sede u upravi, da li, ko su ti ljudi kojima podnosite privredu? Odakle njima pravo da se postave tako prema vama? Da li postavljate to pitanje? Koje kompetencije oni imaju? Koje znanje oni imaju? Ja vam govorim o tome, ne samo, ne govorim uopšte o nekom idealnom slučaju koji bi trebalo da se desi. Govorimo o onome što se stvarno dešava, pričamo o tome kako struka preslišava loše đake. To je vaša odgovornost, dakle vaša odluka, se obraćam svima onima koji imaju znanje i stručnost, da ne učestvujete. Jeste odluka da ne pružite otpor uništavanju projekta. Ja neću da kažem saučestvovanje, jer to nije prosto, svako ima pravo da ne učestvuje nečemu ako neće. Ali ako hoćemo svesni građana, mi smo oni koji moramo da im pokažemo svojim znanjem, svojom hrabrošću, da nešto može da se promeni. Takođe, da se razumemo, učešće u donošenju odluka, nažalost, mi nismo Švedska, što kaže. Mi nismo društvo u kome javna uprava čini sve da običnom čoveku objasni na koji način može da se uključi. Dakle, mi takvo društvo nismo. Mi smo društvo jedno administrativno, opstruktivno društvo, dakle, procedure služe da vas spreče, da vas ometu i morate da ih jako dobro poznajete. Ukoliko se obratite organu koji nije nadležan, on će jednostavno reći nisam nadležan, neće mu pasti na pamet da informiše kolegu koji sedi u kancelariji pored njega. Najčešće, to je moje iskustvo, a verujte mi, nije siromašno. Građani odustaju, kažu pa neće, nisu mi odgovorili, jer daj da vidi šta si napisao, a on tražio, pozvao se na zakon tipa koji je izmenjen pre 2 godine. I njemu nije inspektor lokalni rekao, ja znaš, nije taj zakon, nego treba da se pozoveš na taj član, ne, nego napisao, ja nisam više nadležan. Dakle, ljudi u velikoj meri odustaju zato što ne poznaju procedure i normalno je da običan građanin procedure ne poznaje. Ne samo običan građanin. Jako je teško, planovi, projekti su kompleksni. Jako je teško poznavati način, poznavati uticaj, pa samo u oblasti zaštite životne sredine. Pa nemate stručnjaka koji poznaje uticaj i na klimu, i na vazduh, i na vodu. Tu se vidi kvalitet naše zajedničke saradnje. Tu se vidi spremnost da ljudi podele svoje znanje. Ne moraju na kraju krajeva, ko neće, ja uvek govorim, ljudi, nije bitno, ne morate da se potpišete imenom i prezim, uvek ima ko će da se potpiše. Evo, sede ovde pred vama ljudi koji će potpisati komentare, koji će poslati, i ima ih takvih 100.000 u Srbiji koji će to uraditi. Ali važno je da se uključite, da svoje znanje podelite, ne da bismo bili destruktivni prema procesu donošenja odluka, već da bismo zaista popravljali tamo gde može da se popravi, a sprečali ono što ne može da se popravi. A najčešće se suočavamo sa tim da su ideje i projekti takvi da prosto to ne može da se popravi. Ja ne govorim da zaključim, ja ne govorim da je to što ćemo mi da budemo dobri đaci, da poštujemo propise, što ćemo javnim raspravama jedini način. Nisam ja uopšte ni naivan ni blesav da ne vidim u kakvoj zemlji živim i šta još sve mora da se uradi da bi se osionost naterala da poštuje propis. Ali govorim o jednom mehanizmu koji može da bude delotvoran, a koji mi, a posebno ljudi od znanja ne koriste. Hvala. Isto reći, prečutim različim, da kažem, zašto treći deo, deo samo da vodim, i mislim da zelo više nemam potrebno da vas pitam da mislim da su gradski zeleni prosto jako prošlo, da sam na šta ću ti vaši odgovori. I neke smo stvari već rekli, što mislim da je važno da se desi. Samo bi se osvrlo kratko na načine uključivanja koje ste pomenuli, iako nam delo je da ih možda nema toliko puno, ipak ima nekih stvari koje možemo da koristimo od pritiska javnosti, preko različitih zakonskih procedura, preko edukacije, do mišljenja i učešća struke i poznavanja istorije, to kako su se nekada radili planirani zadnji prostori. Htjela bih da vas samo za kraj pitam šta je to što mislite da je važno, da svi, pojedinačno mislim zajedno, radimo i šta mislite da je neophodno da se desi da bi se jedan napredili proces, da bi građanima bilo lakše učestvuju i pa da bi smo efikasnije štitili postojeće i buduće zelene prostore. Nakon toga bi dala riječ ljudima koji se ovdje koji takođe imaju puno znanja i imaju puno komentara i pitanja i htjela bih da se otvori razgovor i izvedih. Možemo da krenemo od najmlađih, iako oni diskriminišu nas preko možda nego odgovorit ću na pitanje, ali bih hteo prvo da dam jedan praktični primer kojim se zapravo odgovoriti na to vaše pitanje i apsolutno se slažem sa Mirkom i sa Oliverom, neki ljudi zaslužuju da odu zaključku ono što radi u životnoj sredini i zelenim površinama, a u Inđiji smo imali primer da je jedan naš preduzetnik, aj tako da ga nazovemo, mislio da je jači od zakona i posekao je 2 lipe koje su se nalazile na svetalištu. Sad da se ništa nije desilo, to bi lično na ovu priču koju ste vi rekli. Ali to je određeno jako besramno i bezobrazno na 1. maj, kada je čovek računao da neće nijedna služba da raditi, da će moći to da uradi neopaženo, kao što su drugi pre njega ranije radili. I ljudi su se nama na naš portal, pošto su videli da imamo već neki kredibilitet, da imamo znanje, da imamo uticaj u našem gradu, javili su i rekli, ljudi, šta se ovo dešava, ovi sekuli na šetalištu. Mi uzimamo telefon, zovemo direktora komunalca i pitamo ga kao čoveč, bukvalno tim rečima, čoveče, ste normalni, šta radite ovo na šetalištu? On kaže, šta hoćemo reći na njemu banku? Rekao, evo, pogledaj, sečete lipe. Kaže, to nismo mi, to je neko drugi. U tom trenutku se, znači, diže i policija, diže se komunalna inspekcija, ti ovi koji su valjda na dežurstvu bili, dolaze i saznaju da je određeni gospodin hteo da poseče, da bi napravio baštu svog restorana, mislim kasnije se to saznalo, i on je provučen kroz proces, moraju 2 nove sadnice stare 15 godina da posadi, naplaćeno je 18.000 evra transporta, sve tako da ipak moguće nešto da se uradi po tom pitanju, nije sve ono, narod je bio zainteresovan, osetio pripadnost. Pa jasni, možda Inđija je 40 km od Beograda, znači nismo mi na drugom kontinentu. Ne znači, ne laži, nego predsednik živi Inđije. Predsednik Inđije? Ne, predsednik svih nas. Aha, dobro, da. Tako da ne možeš ovaj da radi kako ti je radi. Tako se ovde imamo teško, mislim, to je sve super. Ja vas i dijek stvarno, mislim, baš super, to sve. Ali ovde je to nemoguće, čini mi se da to ne izgledaju. Na mnogo više nivou da to stoji. Možda je moguće, ali mnogo više trude. Mi smo ipak manji, svi se međutim. Ne, moguće je ovde, nema šta, sigurno znači nešto kad se boriš i kad se cimaš, mislim, nema govora, mislim, jedino što to nema. kojima vremena se cima, to je ozbiljna borba. Ljudi ovde prebore se da plate račune, ono, da saspiš kraj sa krajem, koji se ima vremena se bori, to je borba. To je užas jedan, ono, mislim, mi 1000 puta podneseš neku prijavu da bi se nešto desilo. Ko će sad tu da ima volje 1000 puta da ga otkače, da pomeš da bi se ti 1000... Prvi put, umeđu vremena su još desilo 100 problema, pa ti imaš utisak da to nikad nećeš izaći na kraj. Upravo zato možda i tako ostati rečenica ovo što bi hteli da završimo s ovim, da mi to ne bi ulazili u te beskonačne borbe kojima nema kraja. Mislim da je upravo to jedna od najbitnijih stvari, da se u te zakone buduće implementiraju, ubace te neke kaznene odredbe zakonske koje bi neke buduće prekršioce ovakvih ozbiljno kaznili i demotivisali ih da uopšte ni padne na pamet nešto tako da pomisli. To su zatvorske kazne za ovakva dela koje danas su bukvalno niko ništa ne zna. Mislim, imamo primere, mislim da čak i 18.000 evra za neke stvari je jednostavno za neke mafijaške ništa. Da, primišu se čovjeku zvarati. Da, mislim to su jedino zatvorske kazne, znači ozbiljno. Mi smo nakon tog događaja odlučili da se zapravo vratimo opet edukaciju ko zna koji put. Već 20 godina nazad mi slušamo neku edukaciju životne sredine. Pokrenuli smo ekolog u zastavnom Kinđija, da možda kada bilo ko. Edukujemo ljudi da postanu konačno svesni da nešto mora da se donese. Ta odluka na lokalnom nivou da mora da postoji, da je problem plastika, da je problem zagađenja vazduha itd. Znači, presiramo taj sistem medija koji, ajde na neki način, kao posjedujemo, ne posjedujemo jednostavno, nego smo od sebe izgradili da budemo najjači mediji na lokalu i koristimo to oružje vrlo, vrlo spremno. Pa vaše najjače oružje, mislim, je vaša mladost, ono, pod meni je to, ono, ja mislim da je to, ono. Danas ovdje u sredini te nikog ništa više ne interesuje i da, ono, znaš, više se ni očekuje ni od mladih da nešto urade, da ljudi kad vide da postoje neki mladi, da se za nešto bore, što ti ne možeš. Bitna je stvar za taj cilj za koji se boriš, da nikad ne posumnjaš da tu nešto ti ima. Ako si ti siguran u to zašto se boriš, tu ćeš onda sigurno pre ili kasnije pobediti. Ja verujem, samo to je bitna stvar, da se držiš, da i u 3 ujutro kad ustaneš, da kad se pitaš, čekaj, za to zašto se ja borim, je li to okej? Jeste okej. I to samo cepaš tako i da ćeš ti pre ili kasnije pobediti. Da. Šta bi nekako svoje razpod? Zato što on je rekao 3 sata ujutro to zašto se boriš. Meni jako drago da ovaj razgovor vodimo u okviru struke koja se ovim bavi. I stvarno, ja sam građana, ja sam istoričar umetnosti, ovo nije moja nešto da što sam se ja škola i tako dalje. I na neki način jeste da bi istoričar umetnosti trebalo da budu u službi neke lepote, pa makar to u slučaju bila i lepota prirode. Mislim da je nevjerovatno važnu istorijsku ulogu imaju ljudi vaših profesija. Jer nekako ovo sve o čemu sada govorimo osjećam i vidim kao sprint koji je deo jednog maratona. Znači, postoji sprint koji se tiče naše lokalne sredine i trenutne situacije i nekih. Mi ne možemo da dovoljno vode polijemo da ugasimo požare ekološki koji gore po našoj i zemlji kao Srbiji i zemlji kao planeti. Ali jedna stvar je ovo o čemu sad pričamo, a druga stvar je urbani ekosistemi su najbrže šireći ekosistemi na planeti, najmanje poznati, najmanje istraženi i najdestruktivniji. Ono što je neverovatna mogućnost i zadatak i odgovornost i mogućnost, kreativnost vaše struke, da se nađe način da gradovi postanu ponovo održivi sistemi, jer oni to sada nisu, oni nisu deo kruženja, oni su potrošači i oni samo šire, oni sisaju i šire, oni su neka vrsta raka na planeti. Mi treba da zavolimo taj rak koji se zove urbani ekosistem i treba da nađemo nove načine, da nove zaista načine, da on postane funkcionalno i održiv. I to je neverovatna lopta na terenu, između ostalog, i pejzažnim arhitektama, a nama kao građanima je jako važno da koristimo apsolutno sve što nam je na raspolaganju. Znači, ako postoje mogućnosti u institucijama sistema, mogućnosti u institucijama sistema. Ako postoji gerila jedijo. Ampak, mislim, ja ne vidim, da mi možemo da odbacimo neko godište ili neki sistem borbe ili bilo šta. Samo što mislim da svako treba da cepa ono zašto je sposoba da utriju sad ujutru u ustan i kaže bilo. Pa prepoznajte šta je i udarajte po tomu. Hvala. Vidim, što ti misliš da treba i morati? Pa, ja mislim prvo da u Inđiji kao i u Beogradu ljudi plaćaju račune. Isto tako mislim da u Beogradu ima manje prioritetnih mogućnosti. Pa, imajući te pretpostavke pred sobom, ja bih hteo da za kraj kažem da ljudi, ako mislite da nešto ne može, onda se to sigurno neće misliti. Ako mislite da ne možemo da promenimo ponašanje, bahate, neodgovorni i bezobrazne vlasti, onda verovatno će to tako i da bude. Ja bih voleo da ljudi koji su bar došli ovde ne odlučiće sa idejom da ne može, zato što ne znam ovo, zato što ne znam ovo. Svako od nas može da uradi nešto, manje ili više. Svako od nas možda može da izdvoji nekoliko sati mesečno, ako ništa, a znate koliko to znači. Ljudi koji imaju informacije, ljudi koji rade javno upravi, može da mogu da jave telefone, ljudi. Dešava se to i to, ništa više, to je dobro. Nekad i to više nego dobro. Posebno u društvu koje je zatvoreno ovako kao što je ovo. Sad me podsjetio se kad si pomenuo određene gradove, ja se sjetio da mi to često čujem kao pametni gradovi, pa između ostalo koji Beograd će postati pametan grad. Pa bila je ona ideja da to su ispali u jednom trenutku koje sad suzdržite se, se ne smijete, Beograd zelena predstavnica Evropa. Može se čuti. Da nije tužno, bilo bi smešno. Takve stvari govori. I ovo radi. Ali onda se provlače, onda se tako pametni grade. Znači, dobro. E sad, time ja želim da zaključim. Ti pametni, da bi bili ti pametni grade. Oni prvo mora budu slobodni. A da bi gradovi bili slobodni, mora budu slobodni ljudi koji u tim gradovima žive. A da bi svaki čovjek pojedinac bio slobodan, on mora da napravi lični izbor da li hoće da bude slobodan ili neće. I ja mislim da ne mora ništa više da pokažem o tome. To je dobro. Marija, ajde reći nam ti. Evo ja sad sa stanovišta drugih se nadovežem. Znači ono što jako drago u tetu Udruženju bezbrižnih arhitekata Srbije prepoznalo i prati te probleme i pokušalo, odnosno krenulo je u neku akciju, da kažem, sa svojim znanjem, umećem, željom, voljom, entuzijazmom, dobrovoljnim radom, neprinudnim. I da napravljen je jedan priručnik smernica o zelenim površinama, a to je neki korak ka nekom pravilniku koji bi možda nekad u nekom momentu ušao u nekakvi zakon i napravi zakon o zelenom. To je ono što nam jako nedostaje, da drvo nije prepoznato kao objekat, da zelena površina nema svoju katastarsku nomenklaturu, znači ona park, recimo, da li neki uknjižen ili nije, možda i jeste, ali zelena površina slobodna, kao da u bloku 70, ona se vodi samo kao zelena površina i vrlo lako pređu građevinsku parcelu. I to je onda problem i to je ono što u stvari jedan zakon treba da donese i to je ono u čemu stremi, da kažem, naše udruženje, da ima entuzijasta, njih nekolicina na prste, dve ruke može da se nabroji, želim da im se zahvalim, koji se bore sigurno nazad možda i 10 godina s različitim stremljenjima da se to nešto napravi, da se pokrene, da se nađe neki novac, to se traži neku štampu, objavljivanje, angažovanje, znači bez ikakvog ličnog interesa i koristi, ali jednostavno kao jedni savjesni, profesionalni, odgovorni ljudi koji žele da doprinesu nešto u svemu ovome. Mnogo je dobro što su se pojavile sve te vaše inicijative koje će našu struku još više, da kažem, da zatalasili, da mu daju snage energije, to je jedna velika podrška, jedna velika injekcija, kada čovjek posustane, kada se stalno bori protiv nekih HDA-a i vetrova koji ih nosu suprotnu stranu. Znači, osnovni problem je što drvo nije definisano kao objekat, da ima svoj broj, da je negde zavedeno u nekom katastru, da kad se daje građevinska dozvola, kada se radi plan, kada se radi urbanistički projekat na nivou bloka, na nivou parcela, znači drvo nije prepoznato kao objekat, kao sve druge zgrade koje postoji, koje su planirane i dobije se dozvola za njihovo rušenje, ovo nije. Znači, jasno je da neka površina mora da pređe u neki dom zdravlja, školu, stambenu jedinicu, ali ajde onda na konto te površine i tog drveća i tog zelenila, da se u neposrednom okruženju napravi jedna kvalitetna, lepa, zelena površina i da se uklopi u sistem zelenila svakog grada, ne samo Beograda, da svakog grada u našoj državi, što je jako neophodno. Mislim da jedino tada možemo da budemo jači i da očuvamo upravo ono o čemu pričamo sve vreme. Da se zahvalim, je veoma bitna stvar ovo što, znači da mi obični građani ljudi zaštitimo struku i oni koji se ističu. Upravo vaši ti neki predlozi ili tako nešto, upravo su ono što najviše vole ove nadležne i otimače i oni svi koji ovako nešto čine i otimaju ovo gradsko zelenilo. Svedoci smo da svako ko se pobuni protiv toga, odmah bude diskreditovan, izmišljuje se, i to je možda jedan od razloga zašto se ljudi povlače u sebe, ljudi od struke. Nisu to ljudi baš koji su se sad ono školovali da se povere sa tako nekim bahatim ljudima i to. To su neki ljudi koji jednostavno su samo stručni, to obični su ljudi, nisu to sad neki supermeni koji imaju neke specijalne mogućnosti da se bore sa mafijom. I zato bi bilo dobro da mi građani prepoznamo takve pojedince u struci koji zbilja hoće nešto da učine i da ne dozvolimo da ih sutra neko diskredituje, da ih maltretira i tako. Evo, dekanu Šumarskog fakulteta se to odmah dogodilo, čim je rekao nešto protiv mini hidroelektrana i tog lobija, odmah ćete već sutra vidjeti u svim medijima kako je on ovakav, onakav, i to će se bilo kome sutra desiti ko bude stao, pokušao nešto da promeni i da ukrade neki profit od te mafije, tako da je. Podrška nekako? Da, podrška naravno struci i to i svakome, zato što će ovo baš ti pojedinci biti uvek napadnuti od tih kvazi i medija, ne znam ja to. Meni jako drago da smo ovaj razgovor koji je mogao da budu dosta težo završili na, da kažem, neku pozitivnu tonu. Probuću da sumiram sve ono delom što smo rekli na pitanje šta je potrebno. Odgovori su različiti od kampanje politike do normativnog okvira. Oliver je rekao, mi smo Švedska, ja sam nedavno zaznala, Makedonija je javno prošle godine usvojila zakon o zelenilu, gde ima sve te stvari, koliko procenata zelenilu. Slovenija nam je malo bliže. Znači, ne moramo da idemo daleko, postoje rešenje. Potrebno je normativni okvir, standardizacija, potrebno je znanje, svesni i aktivni građani koji znaju da šta rade, ali pre svega potrebno da sarađujemo, da svako od nas doprinese samo što može. Što bih rekli da svako od nas da svoje 5 centi. I ono što je ono posebno rekla jeste kad ostane u trivicu da znamo šta je to što radimo. Ja vas pozivam da sada date svoje komentare, postavite pitanja. Slavim za mikrofon. Ovo je što čuti. Da. Možda može da se pojavljati. Postoje nikoga presnika. A jedan mikrofon ostaje kod nas, tako da samo ovaj treba da druži. Dobar dan. Nadam se da je trebalo da je posebno. Ne, čujem. Samo ustani nas. Ja pozdravljam zaista sve prisutne i želim po 2 osoba ovde da se javim. Ja sam arhitekta, projektant objekata, velikim delom iz oblasti vodoprivrede i ceo život se bavim tim, veći deo života se bavim tim projektom. Znači, vezam da se da zaštitim životne sredine direktno, a poslanica sam samostalna u Skupštini Srbije, koju ove teme izuzetno interesuju i zbog njih se tamo i nalazim. Prvo bih želela kao arhitekta da kažem da su verovatno svi svesni da smo bili u trenutku jagme za gradsko građevinsko zemljište. I da je ovo samo početak što se sada dešava, ovom Kožubnjaku, ova seča na Kalemegdanu, zakoni koje to mogu sada kao poslanica potpuno, sasvim sigurno da vam kažem, zakoni koji su doneti izmene zakona o planiranju i izgradnji u poslednjih dve izmene, jedna se desila u novembru, druga se desila sad, zapravo se baš odnose na to zemljište javne namene i mogućnosti njegovog pretvaranja u gradsko građevinsko zemljište. Znači, tu nema nikakvih emocija, svi smo emotivno vezani za zelenilo i svi mi to želimo i hoćemo, ali mislim da nam teška borba predstoji. Što se tiče zakona o vodama, pošto je Oliver Divnić pričao ovo sve o Savskom nasipu i to je realnost, to što je on rekao. Znači, zakon o vodama koji je takođe skoro izmenjen se uopšte ne bavi zaštitom voda ili bilo čime, to smo svedoci i poplave su bili i sve, samo se bavi time ko će da uzima naknade za postavljanje objekata u vodnom zemljištu. Znači, to je taj zakonodavni milje koji se sa dešava. Nije tačno da je samo dovoljno da se novi zakoni donesu. Ja sam veliki pristalica i urbanog zelenog normativa i smatram da bi on trebao da se donese. I on je i postojao nekada, jer ja dosta dugo pamtim, pa mogu da pamtimo na prethodna vremena kada je nekih 15 do 20 kvadrata u Beogradu bilo zelene površine po stanovniku. To znači ne znači neposredno od ovih pesnički arhitekti koji znate od mene, to ne znači neposredno ispred kuće, ali smo zato imali jedno ušće, pa smo imali zvezdačku šumu, pa je postojala Bevojčićka šuma, koja segla tu površinu i daje taj izvanredni normativ. To sada apsolutno više nije tako, kao projektant arhitekta uvek znamo da je potrebno nekih 15% u okviru neke parcele da se ostavi zelene površine, ali to opet na terenu nije tako. Pogotovo kad se susrećemo sa nelegalnim objektima, sa divljom gradnjom, institucije ne bi se složila, ja više verujem u pojedince koji rade u institucijama nego u institucije. Da institucije funkcionišu, građani ne bi morali da nauče šta su reni punari, šta su male hidroelektrane, šta su drenovi reni punara, šta su zaštitene zone izvorišta, ko to može da zna sve ljudi? Ko to sve može da zna? Sve zakone, sve procedure, pa će da kažemo i mi ovde iz profesije koliko su zamorne i teške te procedure da se dobije jedna građevinska dozvola za jedan objekat. Znači, to je zamorno. Čim to znači građani moraju sami da uče, znači da institucije ne rade toj posao. Zašto bi se Oliver bavio izvorištem i cela ta grupa Savski nasip, da su Srbija vode završile svoje posao i rekle u zoni izvorište na Savskom nasipu po više osnova ne sme da se grade. Ja samo da zamolim, pošto je bilo još sve vidjela se svima kao veće, ali možu samo da kažem, problem je veoma ozbiljan i moramo da svi veoma ozbiljno pristupiti. Iva se javila posle. Da li neko može želi da...